uz moju bih dalje je bliže. A kako smo ranije najavili u nastavku intervju sa bivšim predsjednikom Hrvatske Ivom Josipovićem, razgovarao Ernad Metaj. Gospodin Josipović, aktualna je priča oko izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Kratko i jasno, miješa li se Hrvatska u unutrašnja pitanja Bosne i Hercegovine i treba li to raditi? Pa ja mislim naravno da se ne treba miješati ni jedna država unutarnje poslove druge države. Ja bih možda istakao da je pitanje vašeg izbornog zakonodavstva složeno pitanje, prije svega unutarnje političko pitanje, i da ga možete jedino riješiti vi. Pokušaj da se sugerira, da li ćete vi to zvati miješanjem ili nekako neke druge, drugčiji zakon, ili da se lobira za njega u nekim trećim zemljama, naravno je disfunkcionalno i politički pogrešno. Ja ne bih, moram reći, išao u Tursku ni u Rusiju zagovarati ovakav ili onakav zakon, jer je to, kažem, primarno vaš unutarnji problem koji je veliki i ja se nadam da ćete ga vi riješiti. Bili ste predsjednik Hrvatske. Objektivno, kolika je moć predsjednika da popravi odnose sa susjedima? Pa dobro, kod nas po našem ustavno-pravnom poretku operativnu politiku vodi vlada. Ali ja mislim da ste vidjeli iz mog mandata da odgovarajući nastup predsjednika može jako relaksirati odnose i da može povući vladu. Mislim da se gospođa Kosor sa svojom vladom tada jako dobro uklopila u takav jedan novi trend. Imali smo i jednu deklaraciju o Bosni i Hercegovini gdje smo potvrdili da se Hrvatska neće miješati unutarnje poslove Bosne i Hercegovine, da poštuje suverenost, ali naravno i da će nastojati pomoći i na evropskom putu, a i u smislu kulture, zdravstva, obrazovanja, nacionalnog identiteta i Hrvatima u Hrvatskoj. Ja mislim da to nije nešto što bi se moglo smatrati miješanjem unutarnje poslove. Da, evo, i pored takve volje, ostala su otvorena brojna pitanja između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Kako ih riješiti? Pa možda bilo je nekih otvorenih pitanja, nažalost to nije bilo u mojoj kompetenciji, to je pitanje vlade. Obje su vlade s kojima sam surađivao, i ona gospođe Kosor i gospodina Milanovića, pa pomalo sa strahom ulazili u odnose sa susjedima, bojeći se vjerojatno, ne samo s Bosnom i Hercegovinom, čak i više sa Srbijom, bojeći se vjerojatno negativne percepcije javnosti i utjecajima na izborne procese. Ja mislim da je to pogrešno. Ako nema dogovora, već nakon toliko godina vidimo da za mnoga pitanja naprosto ih drugčije vidimo, i to je isto realitet, jel? Da naprosto treba otići pred onu instituciju koja ima međunarodni legitimitet. Za mene je u pravilu to Međunarodni sud pravde. Posebno kada je riječ o granicama, pokazalo se ovaj eksperiment sa Slovenijom i arbitražom nije bio dobar. Republika Slovenija nije željela pred Međunarodni sud pravde. Zašto? To bi mogli jako puno o tome pričati. Ali mislim da je odluka donesena pred Međunarodnim sudom pravde da je nitko ne bi mogao ni podaštavati ili ne primjenjivati. Tako sam isto za to da sa svim susjedima, ako ne možemo riješiti dogovor, a ne možemo, jer je vrlo teško očekivati da će neko popustiti, znamo koliko smo svi osjetljivi na teritoriji, ali da to naprosto pustimo Međunarodnom sudu da odluči. Spomenuli ste strah u Hrvatskoj, je li vlada od glasača? Pa to vam je svugdje, u svim zemljama. Da, ali Hrvati iz Bosne i Hercegovine značajno utječu na izbore u Hrvatskoj. Je li to jedan od problema i da li Hrvati iz BiH trebaju glasati u Hrvatskoj? Pa to, o tome se kod nas puno razgovaralo. Dakle, ja da sam dolazio iz stranke SDP koja je zagovarala to da dijaspora, kako mi zovemo, ne glasa, iako Hrvati u Bosni i Hercegovini uopće nisu dijaspora. Oni su ovdje autohtono domaće stanovništvo. Međutim, evo, prevladalo, imamo u Ustavu da svi državljani Republike Hrvatske izlaze na izbore i to treba poštivati. Jel? Prema tome, tako je kako je, ljudi glasaju, možda i to neki razgali, brojčano gledano ne odlučuju nama izbore glasači iz Bosne i Hercegovine. Oni daju doprinos ovaj ili onaj, ali svojim brojem teško da presudno mogu utjecati na izbore. U Bosni i Hercegovini ste, kako bi obilježili godišnjicu ZAVNOBiH-a. Zašto fašizam, evo da budemo otvoreni, raste na Balkanu, a mnogi kažu da u tome prednjači Hrvatska? Pa u Hrvatskoj postoji jedan, rekao bih, sentiment trenutno prema ustaštvu. On nije toliko masovan koliko je glasan, jer, nažalost, i vlada dijelom ovisi o tom desnom, najdesnijem krilu i samom HDZ-u i nekim manjim strankama, i po nekakvoj očito inerciji političkoj podilazi tom sentimentu. Meni je to jako žao, jer u Ustavu Republike Hrvatske u preambuli se pozivamo na antifašizam, i ta negacija mi se čini otklon od ustavnih temelja Republike Hrvatske.
Gospodine Josipoviću, može li se ljevica u Hrvatskoj oporaviti? Pa evo, ja sam posebno žalostan zbog toga što se događa u hrvatskoj ljevici. Prije svega, naravno, mislim na SDP, jer je SDP centralna stranka ljevice. Meni je po prilici bilo jasno što se događa još dok mi je trajao mandat. Mislim da je tadašnji način kako se tada vodila vlada i stranka uvelike doprinio ovom rasulu koje danas vlada. Moram reći da, ajde bit ću malo možda i patetičan, živim za dan kad će svi oni koji smo otišli iz takvog SDP-a jer se nismo željeli valjati po blatu, kad ćemo se vratiti nazad i zajedno Hrvatsku učiniti. Ima li šanse za to? Pa ja sam siguran da ima, možda ovog trenutka to ne izgleda tako, ali bit će.